chào nàng cũng phải là lúc quê à nàng là dính xe à nà xe gà để xe tạc mẹ tà rào xa rè lệ cửa centrale à e a stata poi buona sta gradina vai dopo dopo se corri slevo a con hane poi no via la sua mi polla già se gromo vi dobro tresli zbog toga a više ni upotrebi. Vrijeme samo opre Gornog Grada na ovoj koti, danas u jula 97. godine ugasio se život našeg druga i kolege Slobodana Oketića. Jul 78. godine, ERSO, elektronika, inženjering. Slava. Stara elektrocentrala. Evo ima svoj pogled, ovdje već neko malo uloži ovacu. Vidimo. A nije loš pogled, mada su ove tačke biti mnogo bolji pogled.